Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizije i vi koji nas gledate preko live streama, preko Facebook stranice. Želim vam srdačan pozdrav i sretna vam nova godina. I evo, nalazimo se u situacijama kada nam je i teško gledajući, promatrajući sve što se događa u Petrinji, Glini i u Sisku. Večerašnja naša emisija je Kako slaviti Gospodina i u ovim teškim trenucima. U tome će nam pomoći moji gosti Luka Rojc i Vigor Grego, koji su zapravo predstavnici karizmatskih službi u katoličkoj karizmatskoj obnovi u Duhu Svetome. Tako da, evo, pomoći će nam u tome da vidimo kako danas slaviti Gospodina i kada nam je teško. To je naša večerašnja i tema. Dopustite mi da se prije same emisije zajedno pomolimo i da čujemo i riječ Božju. Pa pomolimo se. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaročnice. Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Hvala ti, Gospodine, što moje srce čezne za tobom. Hvala ti što mogu uvijek se tebi obratiti i kada je dobro i kada je loše, i kada mi je teško i kada sam radostan i kada sam možda tužan i žalostan, mogu se tebi obratiti. Mogu ti se obratiti kada padam i kad sam slab i nemoćan, mogu zazvati tvoje ime. I večeras zazivam tvoje ime za sve nas i svi koji nas gledaju, Gospodine, i svi koji će večeras biti s nama i svi koji će zvati i htjeti posvjedočiti ili postaviti pitanje, Gospodine, neka sve bude na tvoju slavu, na slavu tvoga imena, na slavu presvetoga trojstva. Hvala ti, Gospodine, što možemo biti u zajedništu, u molitvi, u predanju k tebi. Molim te, Gospodine, da večeras dotakneš svako srce kojemu je teško, koje je u žalosti, koje je možda pod vedrim nebom, koje možda nema toplog doma, kome je dom srušen. Zazivam tvoje ime na sve njih, da ih blagosloviš, zaštitiš, da im se smiluješ, da ih ohrabriš i da im daš onu snagu koju ti imaš za svakog čovjeka. Mi smo tvoja djeca, djeca Božja. Dođi, duše sveti, dođi, Isuse, u svako srce. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. I poslušat ćemo riječi Svetoga pisma. Danas sam izabrao psalam i to 43. psalam. Pa poslušajmo. Dosudi mi pravo, Bože, i povedi parbu moju protiv čeljadi bezbožne. Izbavi me od čovjeka zlobna i opaka. Jer ti si, Bože, zaklon moj. Zašto me odbacuješ? Zašto obilazim žalostan, pritisnut dušmanima? Pošalji svjetlo svoju i vjernost. Nek me vode, nek me dovedu na svetu tvoju goru u šatoru tvoje. I pristupit ću Božjem žrtveniku, Bogu radosti svojoj. Harfom ću slaviti tebe, o Bože, o Bože moj. Što si mi dušo klonula i što jecaš u meni?
U Boga se uzdaj, jer opet ću ga slaviti, spasenje svoje, Boga svog. Draga braće, drage sestre, ma dragi gledatelji Laudato televizije, emisija Totus Tuus, Gospa je s nama, predani smo našem Bogu. I nekako smisao je da budemo potpuno Boži, kao što i kaže sam naziv naše emisije Totus Tuus. Međutim, čovjek kada uđe u nevolju, kada uđe u tjeskobu, kada mu je teško, kada ne zna što bi, pomaže pjesma. I zato možemo poput psalmiste reći Bogu, evo teško mi je, ne znam kako ću dalje, ali slavit ću tebe, slavit ću tvoje sveto ime. Ma klisat ću ti, Gospodine, neću se obeshrabriti, želim zadobiti onu milost koju Bog da. Bog daje snagu svakome onome koga želi slaviti. I često recimo možemo vidjeti da sveti Ignacije Lojolski, on kaže sve na slavu Božju. Sve na slavu Božju. Ma neka sve bude na slavu Božju. I moj rad i trud i tako dalje. Mnoge izreke i mnogi kaže ko pjeva duplo moli. I vidimo da pjevanje čovjeka nekako potiče da prebrodi sve krize koje ima. Pjesma nekako kao da nas podiže. Pjesma kao da nam pomaže da znamo da ovo nije kraj i da postoji svjetlo u svakome tunelu. Ima isto izreka kad kažu nakon kiše dolazi sunce. A evo, nakon teškoće, kada mi to Gospodinu predajemo, dolazi svjetlost Kristova. Svjetlost koja nas obasjava. I zato mi možemo klicati Bogu, slaviti Boga, pjevati Bogu. I to je ono što nekako čovjeka čini hrabrim. Sjetimo se prve kršćane, sjetimo se Koloseuma, kada su ti prvi kršćani zapravo bili povješani svi na križeve i kada je car Neron prolazio i čuo te pjesme koje oni pjevaju, a razapeti su na križu. Razapeti na križu, ali su pjevali prvi kršćani. U to vrijeme zapravo prvi kršćani su htjeli biti svi mučenici. Čeznuli su da budu mučenici, zato su dali slavu Bogu i svoj život predali. No, jesmo li i mi danas mučenici? Pa možemo reći da jesmo. I da danas u Hrvatskoj, ako je pogledamo i situaciju u kojoj se nalazimo, smo mučenici. Ne krvno mučenici, ali duhovno imamo mučenje. Tjeskobe, strahote, nemire. Ne znamo što će se sutra dogoditi, što će se ovog trenutka dogoditi. Što će se sada dogoditi? I mnogi danas žive u strahu od potresa, žive u strahu od poplava, žive u strahu od bolesti, od virusa. Evo, možemo reći da se nalazimo u jednom stoljeću mučeništva. I Hrvatska danas ima jako puno mučenika. I zato potrebno je možda zazvati i pouzdat se u Gospodina. Baš sada trebamo slaviti Gospodina i dati mu svu slavu, jer kroz slavu Gospodin dolazi. Gospodin dolazi kada ga slavimo, kada mu zahvaljujemo. On tada izljeva na nas sve milosti. Naravno, Bog voli kada se mi kajemo za svoj grijeh i kada praštamo i kada se odričemo grijeha i kada sve to činimo, ali nekako slava nam otvara srce. Kada slavimo Boga, poput psalmista, možemo reći da ću danas slaviti Boga svojim jezikom, svojim ponašanjem, svojom gestom. Slavim Gospodina da pomognem nekome koje je u nevolji. Evo i to može biti slava.
Isto tako možemo dati Bogu slavu i kroz molitvu, i kroz pjesmu, i kroz sve. Zapravo kada vidimo mi u crkvi, svaki dan slavimo Boga. I slavimo ga na način da kroz molitvu, možda kroz časoslov, kroz krunicu, slavimo Boga kroz svetu misu. To je jedno najveće slavlje Bogu. A tu se žrtvuje opet naš Krist i mi ga slavimo. I slavu mu dajemo. Evo pa, dragi brate i draga sestro, dok nas slušaš i dok gledaš u ovu emisiju, nekako ćemo progovoriti o tom slavljenju. Možda staviti naglasak i na razliku liturgijskog slavljenja od slavljenja, recimo, na nekim duhovnim obnovama, slavljenje neke pobožnosti, euharistijskog klanjanja. Evo, malo ćemo o tome progovoriti da nekako naša srca budu mirna i da budemo radosni kršćani, da se ne bojimo, da budemo hrabri, da budemo ojačani Božjom snagom, Božjom ljubavlju. I na neki način kada razmišljam, kad je teško čovjeku, što zapravo čovjeku reći i uputiti mu neku riječ, možda je nekada lijepo poslati mu neku pjesmu koja će ga ohrabriti. I sjetimo se i kada smo bili u Domovinskom ratu, kada su naši glazbenici počeli sa pjesmama, da je to isto također podiglo jednu snagu i zajedništvo u našem narodu. Pjesma čovjeka osnažuje. Pjesma čovjeka ujedinjuje. Pa evo, draga braćo i sestro, nakon glazbenog broja vidjet ćete i moje goste s kojima ćemo večeras razgovarati i moći ćete im postaviti pitanje baš o slavljeničkim službama i kako danas slaviti Gospodina. Poslušajmo glazbeni broj. Ni nebo nije sivo kao obično, i zvijezde sjajnije su postale. Uzbuđenje osjećam u duši i nada mi se obnavlja. Pastiri čuju anđelske glase, potvrđuju što ljudi govore. To dijete uzrok Herodova bjesa, on je Boži sin i sin čovječi. Ljubav slila se noćas u naš svijet, Bog je prisutan, mogu reć, on je za nas i u nama, Bog je s nama. Želim reći svima, mir na svijetu nije daleko, on je sama milost, oproštenje, on je došao. Je prisutan, mogu reć, on je za nas.
spasitelj kog smo čekali, u našim srcima živjećeš. Ti si za nas i u nama, ti si s nama, Hvaljen Isus i Marija, još jednom ako ste se uključili u emisiju Totus Tus ili uključili Laudato televiziju, s nama ste u emisiji Totus Tus, a sa mnom su evo dva moja prijatelja i gosta, s nama je Luka Rojc i Vigor Grego. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je, dobro večer. Kako ste? Evo, malo uzbuđeno. Uzbuđeno? Malo uzbuđeno, evo, dosta dobro. Kao slavljenici. Tu smo. Kako je to biti voditelj slavljeničke službe, odnosno znamo da ste predstavnici i organizirate te slavljeničke večeri i duhovne obnove kada budu za obnovu u Duhu Svetom, odnosno karizmatska katolička obnova u Duhu Svetom u Hrvatskoj. Pa evo, tu se nekako u jednoj teškoj poziciji kada morate nekako to sve koordinirati. Pa evo, možete malo o tome progovoriti, ko će prije? Pa evo, to je nekako smo u toj službi sad aktivnije zadnjih nekoliko mjeseci, možda čak, ajmo reći, godinu dana nekako aktivnije u toj nekoj organizacijskoj strukturi koja se polako gradi. Imamo dobru ekipu sa nama, tako da ne spada sav teret na naša leđa. Imamo dobre koordinatore koji su nam tu stvarno podrška i blagoslov. Tako da u dobroj ekipi sve se može, pa tako i evo, trudimo se i da ta slavljenička služba u katoličkoj karizmatskoj obnovi u Duhu Svetom, kako Zagreb, Split, tako i ostatak Hrvatske, da jednostavno nekako zaživi, da zajedno rastemo u Gospodinu. Evo. U zajedništvu, jel da? Da. Još je sve dosta u povojima ovoga, radi se nekakva ono baza, temelji se grade u principu za nove generacije. Pa malo mislim da je korona pobrkala. Pa zapravo nam je korona malo i pomogla da se okupimo u širem sastavu. Bilo je već jedno dvije godine nekakva inicijativa da se napravi regionalni susret, bio je jedan, koliko se sjećam, ili dva, gdje se možda nisu svi mogli odazvati, ali kako je došla korona, počeli, prebacili smo se na te mreže i preko Zooma smo se zapravo kupili, cijela Hrvatska je bila na hrpi i uži sastav voditelja slavljenja, slavljeničkih službi i članovi slavljeničkih službi, tako da nas je bilo popriličan broj gdje smo se mogli izmijeniti iskustva i tako, i molitveno i dati neke upute, temelje i tako. Danas je zapravo nam je na neki način pomogla. Evo, Bog. Više nas je povezala. Više nas je povezala. Znači, imate te susrete onda redovite preko Zooma ili kako slavljeničke službe? Pa periodično, recimo. Do sad smo imali jedno dva, tri susreta. Tri susreta preko Zooma. Prije toga, još prije korone, smo imali uživo negdje dva regionalna u Zagrebu i u Splitu i u nacionalnoj, još čini mi se negdje dva ili tri. Teško više sve to i popamtiti. Ali mi se kao, ajmo reći, neka uža ekipa koja kao koordinatori, voditelji te slavničke službe, se svaki tjedan nalazimo preko Zooma, zajedno molimo, razgovaramo, planiramo i evo, trudimo se tu biti podrška svim slavničkim službama koje evo, su na terenu, već služe u svojim zajednicama, u karizmatskoj obnovi i šire. Tako da evo, Bogu hvala, to je dobro. Recimo, pri župama uvijek postoje crkveni zborovi, postoje te slavljeničke službe, znači mladi koji pjevaju duhovne šansone itd. Pa recimo, kako neko sad ima dosta mladi koji, recimo kad počnu studirati, dožive nekako iskustvo tjeskobe ili nemira ili straha, a svira neki instrument i onda odjednom ima poticaj da počne se, da se vrati Bogu, da počne intenzivnije moliti, prakticirati, odnosno svoju vjeru i svira neki instrument. Kako se on može uključiti, recimo, u neki sastav ili u službu, recimo, pri župi? Kako to funkcionira? Mogu na svom primjeru, još krajem 90-ih, kad sam pratio jednu osobu na kateheze. To je bilo neko vrijeme gdje sam se ja odvojio iz crkve u tineđerskoj dobi nekoj. I
Tu jednu osobu sam pratio da ide da obavi krizmu, kao, pa sam bio podrška zapravo. Ja sam išao isto na te kateheze s njom i doživio sam ono to nekakvo obraćenje. Kad sam se vratio u crkvu ponovo, osjećao sam se kao doma. Pa to je ono što želim. Opet sam ono doživio molitvu Boga i tako dalje. I kako sam zapravo ono se saznalo da sviram violinu, sviram instrumente, onda sam dobio brzo poziv u župni zbor mladih. Da, znači najbolje krenut sa misom. Jel, sa, koliko instrumenta ti, Luka, sviraš? Nekoliko. U posljednje vrijeme i šofar. Da? Izraelski rok, tako da. Ja najviše volim te čut sa... Saksofon. Ne, saksofon, da, ne, truba. Ne znam zašto sam razmišljao o trubi. A ti, Vigore, koliko ti gitaru? Ja gitaru, evo, za sad samo gitaru. Ostaješ vjeran gitaru. Pa volio bih više vremena malo uložiti da naučim i klavir i malo bolje možda kahon i tako neke stvari. Ali jednostavno uz posao, bračne obveze, dužnosti, služenje u zajednici, nekako malo teže pronalazim vrijeme za učenje tog instrumenta, ali pouzdam se u Gospodina da će mi osloboditi vrijeme da... Kako funkcionira u zajednici, recimo, službe? Ja ću vam reći da ja kao svećenik vidim da nekako te službe slavljenja koje, da im je jako teško. Ne znam zbog čega, koji je to razlog, ali kao, recimo, evo na primjer. Sada imao sam neke koji su pjevali, bili su srednjoškolci, onda su otišli na fakultet ili su otišli negdje dalje i ja ostanem bez njih. A tamo su se naučili sve par godina, mlađi se nisu uključili. I onda stalno nekako moram se pomiriti s time da znam da će otići. A jako mi je teško kad se naviknete na nekoga, recimo kad se naviknete na neki zbor ili tako dalje. I službu baš tu, za recimo duhovne obnove, za klanjanje. To mi je bilo ono, već sam ih sve naučio kako šta i nekako to onda ide lijepo. I onda odjednom nestanu. U principu, pitanje u kojoj ste sredini. Ako ste možda u Zagrebu, onda ima puno više Zagreb mladih. Nije problem. Da, nije problem, puno više mladih ima. Ja imam recimo to iskustvo sa Svetog Duha, gdje je bilo jako puno i zborova, mladih, molitvenih zajednica, tu sve moglo probrati nekog u zbor. Čak je bilo ono, ko će biti u zboru, ono, da će biti ovi, oni ko će voditi. Pa s te strane, to puno lakše. U nekim malim sredinama, vjerovatno, bi možda bio neki savjet da se djecu, ono, mlade koji se krizmaju, da ih se već privlači možda u zbor i da dok stasaju do fakulteta, ako neko ide, da taj način ostane. Baš u ovoj mojoj maloj sredini gdje sam ja, da zapravo ti mladi, oni srame se jako. I onda im je neugodno. Dobro, meni isto u početku bilo neugodno na misi svirati, jer nisam puno nastupao, jel? Da. Pa je bilo onako malo neugodno. Međutim, što češće čovjek nastupa, ima neki javni nastup, pa i sveta misa, klanjanje i tako, bilo kakav. Onda se to oslobađa, dobije sigurnost i to nestaje zapravo. Ja. A tu ima recimo, ima ti zborovi koji su pri župama i tako, ima onda baš i islamičke službe koje su u zajednicama, koje nisu nužno vezane uz jednu župu. I u recimo tim islamičkim službama i islamičkim timovima nekako često su ljudi stabilni, pa možda nema takvih problema, jer pogotovo, dobro, mi gledamo iz perspektive Zagreba, gdje stvarno moramo priznati da nam je dosta lakše, jer puno ljudi često dođu u Zagreb, kao i ja iz Rijeke, došao sam u Zagreb, a i ostao tu, evo, nekako. Pa ti si spomenuo Zagreb, Split, ali imaju u Rijeci puno slavljeničkih službi, ima u Slavonskom Brodu. Ima, iako u Rijeci nema toliko karizmatskih zajednica, baš konkretno kad pričamo o karizmatskoj obnovi. A Krista Kralja, što nije? Pa ima zajednica, tako da sad ne znam koliko je pri KKODS-u, ali uglavnom to moje riječko područje ima nekoliko bendova slavljeničkih, ali nema baš toliko zajednica koje su u nacionalnoj službi zajednica zajedništva. Ipak vas podržava molitveno i jel da? Da, kako ne. I da, vole i zagovaraju za nas. Kako vi imate u zajednici slavljeničke službe? Pa mi evo, u novorođenima imamo jednu slavljeničku službu koju ja vodim. I zahvalan sam Gospodinu na tome. Moja malenkost, da. Panizan si. Pa, evo. Daj Bože jednog dana. Ali imamo nekoliko voditelja slavljenja i to je recimo bitno. Aha. Imamo nekoliko instrumentalista
imamo dva vrhunska klavijaturista. Uh-huh. Nedavno je za svećenike otišao odličan kahonist naš. Bogu hvala da je išao slijediti gospodina. Ali ima nekoliko nas gitarista. Tako da, Bogu hvala, Bog je umnožio to što smo imali, što smo bili vjerni. I stvarno je zajednica kod nas u Botincu, na Novorođeni, prepoznala važnost slavljenja, važnost slavljeničke službe, koliko ljudi budu dotaknuti na tim slavljenjima. I jednostavno, koliko je to isto i duhovni boj jedan. Mi smo zapravo na prvoj crti na tom molitvenom susretu, kada tih prvih sat vremena skoro imamo slavljenje i molitvu, mi zapravo, ajmo reći, probijamo taj prostor duhovni, da se oslobodi, da onda nagovor dođe na otvorena srca, srca koja su spremna čuti Božju riječ, koja su već u slavljenju samom i u molitvi ozdravljena, iscijeljena, dotaknuta. I onda tu gospodin stvarno može djelovati. I ta glazba potrebno je i da bude lijepa, potrebno je da bude i snažna, da bude izričaj tih ljudi koji su tamo došli na taj susret, kako nas i sama crkva u katekizmu uči, da treba biti kulturološki prihvatljiva ljudima, da se cijela crkva ori. Jel? I onda tu ljudi mogu ući u to slavljanje, u tu molitvu, tu onda životi budu promijenjeni i jako često nam svjedoče ljudi koji dođu na naše susrete, i ne samo naše susrete, nego i od raznih drugih zajednica koji imaju slavljanje u većem ili manjoj mjeri, ne mora to samo glazbeno biti vrhunski, bitno je gdje je srce naše, naravno. I ako se srcem se slavi, onda ljudi koji dođu budu stvarno dotaknuti i stvarno nekako dožive nešto. Dožive taj susret s Bogom. Dožive da ih Bog voli. Dožive tu Božju ljubav. I to je ono što je predivno, to je ono zbog čega ja ne bi svoju službu mijenjao, osim ako gospodin ne pozove drugdje, ali za sad mislim da me tu želi. Bogu hvala. A u vaše, kako se vaša zajednica zove? Sluge beskorisne. Sluge beskorisne. Sluge beskorisne. Nas ima negdje u zajednici 15 do 17 aktivnih članova. Međutim, ovo je isto jedan blagoslov da nas ima jednog svirača, tako jedno pola glazbenika. I u principu možemo imati jedno 2-3 slavnička tima manja. Za razliku recimo drugih zajednica, kako smo u toj koordinaciji ODS-a, malo smo skenirali stanje u Hrvatskoj. Neke zajednice imaju tako bogate, taj blagoslov da imaju bogate slavljeničke službe i glazbenike i pjevače, međutim neke nemaju. Neke baš s tim oskudjevaju, možda su jači u nekom drugom području, propovijedanja, nagovora, molitve i tako. I sad je i cilj zapravo se tim molitvenim zajednicama pomogne, da ih se i educira, da ih se postavi i u tom pogledu slavljenja. Evo, mi imamo taj blagoslov da nas ima dosta ovoga. Da, jer tu je bitno zapravo naglasiti isto, nije dovoljno samo da neko svira, samo da neko lijepo pjeva. Jer to može biti, kako kaže u Amosu, prorok kaže, uklonite od mene dreku svojih pjesama. Dreku svojih pjesama. Kaže, svetkovine vaše mi se gade. To Bog kaže narodu izraelskom, a govori nekad i nama. Kada pjevamo i slavimo, a ne živimo tako kako spada. Kad živimo u grijehu. I tu imamo, nažalost, često primjer u možda tim zborovima župnim, i tako, gdje se ne živi kako spada, gdje se ne inzistira možda na tom jednom kršćanskom moralu, kršćanskom životu, životu odnosa s gospodinom. U slavničkim službama, u zajednicama je, ja bih rekao, bolje stanje, gdje stvarno se ljudi su tu koji se trude stvarno živjeti taj jedan kršćanski život, nasljedovati Krista. A onda je sad treba naći to, znači čovjeka koji ima i srce, koje je nekako traži Boga i koje želi služiti Bogu, i opet tu talentiranost, i ne samo talentiranost za instrument i za pjevanje, nego i vježbu koja je često mukotrpna. Luka je puno više škola glazbenih prošao od mene, pa zna bolje od mene. Ali treba se čovjek i pomučiti za taj instrument. Ja bih rekao da je tako u svakoj službi u zajednici. I onaj koji moli i vodi molitve, i tekako se mora pomučiti da ta molitva bude i iskrena i snažna. Ma, jako mi je važno to da možda našim gledateljima to razjasnimo, da slavljenje nije usnama, nego i srcem. Nekada mi želimo ući u taj perfekcionizam, da sve bude savršeno. Znači, čovjek možda i znam mnoge slavljenike koji nisu bili talentirani ni za sviranje ni pjevanje, ali kroz neko vrijeme, kako su srcem slavili i svirali, odjednom su postali i poznati svirači u slavljeničkim službama. To možemo vidjeti u Domu molitve, kako se to sve razvilo među onom braćom i sestrama. I koliko se kod njih to zapravo odjeknulo. Kaže se zapravo da je slavljenje pjesma srca, da, a melodija je melodija duše.
života. Tako da, nije samo pjevanje glasnicama i usnama. Zato što ovo mi je drago da si rekao, ali zapravo ako mi ne živimo o tome što pjevamo i molimo, da to se Bogu gadi. Da, jer da. Zapravo slavljeničke službe ne rade koncerte, jel' tako? Ne, ne. I to je jedna opasnost koja je tu prisutna svakako, da mi služimo sebi, našoj promociji, našem nekim ciljevima. A mi želimo stvarno i trebamo htjeti služiti Bogu i doticati te ljude, ono što sam ispomenuo, da ljudi, toliko ljudi budu promijenjeni životi na tim večerima slavljenja, na tim susretima molitvenih zajednica koji imaju slavljenje, koji imaju molitvu. I to je cilj. Nije cilj da vide kak sam ja divan krasan. Mogu ja biti divan krasan, ali to je nebitno, apsolutno nebitno. A tako je u svemu. Čak može biti na odmačmi, jer ja neću spasiti svoju dušu po tome što sam divan krasan, nego po tome što se trudim služiti Bogu iskrena srca. I tog mi trebamo biti svjesni. I čovjek stvarno, ako je realan prema sebi, nema baš neki razloga za oholice. Mislim, stvarno smo jadni. Da. Ne znam za vas, ali ja sam stvarno jadan. Kad iskreno pogledam. Ali važna je ta nakana. Ja mislim da i važna je ta nakana zbog čega sam ja sada tu. Isto, bitno si je posvijestiti. Nakana i ove emisije. Da. Ja vam, dragi gledatelji, nisam savršen niti voditelj neke emisije, niti neki novinar, nešto, nego sam jednostavno svećenik evo koji želi služiti i pomoći svima da nešto da, evo saznamo. Posvijestiti zašto slavimo, što je uopće slavljenje. To je javno, javno priznanje, kao definicija, neka javno priznanje i uvažavanje, isticanje nekih vrednota, dostignuća i tako dalje. Sad recimo mi slavimo i rođendane, slavimo i velike klubove, uspjeh hrvatske reprezentacije na svjetskom prvenstvu. Bila je fešta na trgu, to je recimo jedan oblik slavljenja. Da. Tako kad gledamo, usmjerimo pogled prema Bogu, prema nebu i vidimo šta je Bog napravio, kako je stvorio sve iz ljubavi, nebesa, da. Zemlju, anđele, mjesec, zvijezde, zemlju, kako je sve to posložio, cijeli biljni životinski svijet i kako je stvorio čovjeka iz ljubavi. Evo, samo se tome možemo diviti, evo iz toga će stava slaviti Boga. To je bitna je perspektiva, jel? Da i poznamo Boga, ko je On i tako dalje. I još kad uvrstimo unutra, kad vjerujemo Isusa Krista koji je umro za nas, za palog čovjeka, i onda još više upoznajemo Boga, još više znamo ko je On, zašto je došao, onda ga još više slavimo. Ja sam malo u uvodu spomenuo to, zapravo ti prvi kršćani, oni su bili razapeti i na križu su pjevali. Ali to, ne, to je bilo iz srca pjevanje, znači to je bilo dati Bogu slavu. Bogu dati slavu. Pa ovdje, evo, sam, nešto si nam htio reći, u katekizmu katoličke crkve tako, sigurno evo, nešto piše o slavi. Iz katekizma, evo članak 2639. kaže baš za molitvu pohvale, gdje pohvale je oblik molitve koji najneposrednije priznaje Boga Bogom. Ona ga slavi radi njega samoga. I povrh svega što čini, slavi ga jer On jest. Znači tu slavimo Boga jer je On Bog. Ne samo zbog nečeg što je nama napravio ili kako već, nego slavimo ga zbog onog ko On je. I tu ja bih još spomenuo možda i za liturgije. Mislim da nam je svima nekako poznata rečenica iz mise kad ide iz preslovlja, ako se ne varam. Kaže, tebi naša hvala nije potrebna, ali tvoj dar što smo ti zahvalni, našim hvalospjevima ti ne bivaš veći, nego mi stječemo milost spasenja, Kristu gospodinu našemu. Znači, mi stječemo milost spasenja. Bog nije veći zbog toga što ga ja slavim ili hvalim, nego ja se spašavam, ja stječem milost spasenja, drugi stječu milost spasenja. Što ga slavim, pohvalama. I ja kao voditelj slavljenja trebam druge uvesti u to da oni slave. Ne da oni gledaju mene kako ja slavim, nego možda gledajući mene i prateći mene da oni uđu u slavljenje. Pa znate, tvoje ime i svi zatvorene oči kad sva. Pa to je dobro. To je dobro da imamo zatvorene oči, raširene ruke. I to je jedan stav predanja gdje zapravo da trudimo se gledat Boga. Da me ne gleda. Ali očima srca. Da gledamo Boga očima srca, da širimo ruke njemu na hvalu i kao stav jedan primanja. Da. Vigore, volio bi baš ti postaviti jedno pitanje. Kako ti vidiš, recimo, razliku između liturgijskog slavljenja, znači liturgija, znači ona ima svoje propise, ima svoje pjesme, ima čak i koje su odobrene. Čak recimo mi možemo vrelo života, ako uzmemo tamo uvijek piše popis pjesama koje ide uz koja čitanja. Znači to je sve jedan sklad, red i to sve funkcionira. I sada možda našim gledateljima pojasniti ovo slavljenje koje ima karizmatska obnova u Duhu Svetom i u Hrvatskoj i u svijetu, karizmatska katolička obnova u Duhu Svetom. Da.
I koja je razlika možda da gledatelji znaju? Jer često ljudi kad mi pjevamo ove pjesme i duhovne šansone, misle odmah, ah, to je karizmatsko, to je protestantsko, to... Pa mogu je malo možda iz svog iskustva. Ja, pogotovo kako sam došao, bio u Botinec još negdje 2013. godine, jednom sam brojao, mislim da sam animirao 1000 svetih misa tamo. Jer sam skoro svaki dan bio na misi tamo i skoro svaki dan svirao. Tako da sam prebrojao bar 1000 misa. I Bogu hvala, nije to neka hvala, nego čisto imam nekog tu iskustva i sigurno nisam bio u tome savršen. Ali recimo imam tog nekog onda iskustva što se tiče animiranja liturgije i tu je treba razjasniti da nije isto, nisu ista pravila, ajmo to tako reći. Slavljenje koje mi imamo na zajednicama, na večerima slavljenja i tako, to je puno slobodnije i tu nema nekih fiksnih normi, pravila, smije se ovo, ne smije se ovo. Dok liturgija ima svoja pravila koje je crkva odredila i to se treba poštivati. Nepromjenjivi dijelovi mise su nepromjenjivi s razlogom. I tu se mi uključujemo u nebesku liturgiju. Ono što je jako bitno naglasiti, ja bih rekao, da srce mora biti isto. Srce kad slavimo misu, kad smo prisutni na misi, kad sudjelujemo u misi, srce kad sudjelujemo u slavljenju, to mora biti isto. Možemo vidjeti da kroz povijest crkve, ako gledamo onako povijesnim, ako gledamo ovako kao sa strane kao povijesničari, možemo vidjeti da liturgija se ima svoja gibanja i promjene. Tako je, To nije dogma. Sad u 21. stoljeću. Da, liturgija nije dogma, ona se mijenja. Ona naravno da se treba poštivati onako kakva je sada. Ali uvijek su neke promjene u liturgiji, novosti, bile dočekane na nož, dočekane sa nekim neslaganjem, neodobravanjem. Pa i samo uvođenje orgulja u crkve je bilo dočekano sa neodobravanjem u to vrijeme kad se dovodio instrument sa poganskih dvorova. Kada je krenulo više glasje, jer je prije bilo jednoglasno, korali su se pjevali i to zovu sveta glazba. Ne znam, da li mogu i ovo biti sveta glazba? Da, pa ja bih rekao da možda će biti za jedno 300 godina. Pa, nadam se da nećemo toliko morat čekati. Kao elektronska glazba. Ali, naravno, tu ima pretjerivanja danas i stvarno ima pretjerivanja i ne bih ja stvarno rekao da je u redu sve što se događa. Emisija nije da nekoga mi sad povrijedimo ili nešto, nego jednostavno razgovaramo kao... Mi živimo danas u 21. stoljeću. Ja gledam, recimo, neki su prihvatili nove automobile, voze ih, a s druge strane bi živjeli kao da su u srednjem vijeku, pa onda nek idu na konjima, onda sve prihvati iz srednjeg vijeka. Znači, nešto ćemo prihvatiti iz 21. stoljeća. Uzeli smo mobitele, uzeli smo sve, razumiješ? Sve što je u 21. stoljeću, a onda ćemo... Meni je jedna dobra rečenica, ono što se tiče glazbe i liturgije. Baš što sam danas jedno pročitao nešto, malo proučavajući to, kaže da se liturgija ne zaodjeva glazbom, nego glazba otkriva liturgiju. Da. I zapravo trebamo paziti da glazba otkrije liturgiju. I da ne upakiramo glazbom tu liturgiju i sakrijemo ju i činimo je nevidljivom i ne znam, odvratimo pažnju od liturgije, nego da je otkrijemo i tajstvo mise i svega. To je jedan, na to treba paziti. Da. Da. Pa evo, što se može dogoditi da se... Evo ja bih možda opet malo samo rekao iz katekizma isto, gdje kaže, evo, usklađenost znakova, pjevanje glazbe, riječi i čini, ovdje je to značajnija i plodnija što se više izražava u kulturnom bogatstvu vlastitom Božjem narodu koji slavi. I tako da, gdje ovdje katekizam nas poučava i usmjerava, da zapravo se prilagodimo, glazba da se prilagođava puku, da puk može, evo kako kaže, stoga neka se brižljivo njegove pučko vjersko pjevanje, da glasovi vjernika mogu odzvanjati. E, a sad šta je to pučko pjevanje danas? Ja ne bih rekao da meni je predivna pjesma Do nebesa nek se ori. Meni se srce uzdiže u nebesa, kao i siguran sam brojnim vjernicima, starijim od 30, rijetko kad, dok ne uđe u to otajstvo, dok možda neko se tek obrati ili se tek treba obratiti ili je možda godinu dana hoda s gospodinom. Za zrele je zrela hrana, tvrda, ali trebamo neke stvari jednostavno prilagoditi. To ne znači da ćemo staviti elektronsku glazbu možda u crkve, pogotovo ne bi ja, svakako ne zagovaram to. Ali gitara i tako nešto, pa kaže u psalmu pjevajte mu, svirajte mu sa bubnjevima u svetištu, njegovom citrama. David je okupio koliko tisuća glazbenika, vrsnih koji su se mijenjali, instrumentalista koji su
dan i noć svirali pred Gospodinom, svirali Gospodinu pjesmu. Tako da glazba ima i tekako velik utjecaj. Glazba isto utječe i na emocije i prožete emocijama. Emocije su osnovni dio našeg života. Naša vjera se ne temelji na emocijama, ali vjera bez emocija je, ne vjerujem da je to toliko iskrena ili zdrava vjera. Kao što ja mogu, kako ja mogu reći da ja volim svoju ženu, a nemam emocija prema njoj. Pa to nije baš brak. Ne smije se temeljiti na emocijama, ali trebaju emocije biti prisutne tu. I suze koje se često vide na susretima karizmatskim. Treba sve biti balansirano. Balansirano, je tako. I razum, i vjera, i emocije, sve da. Treba biti u jednom je zdravom skladu. To mi sve Bog dao. Tako je. Meni je Bog dao da imam tu emociju za njega, da ga volim, da on... Pa nama Bog kaže da me voli, pa ne mogu ja sad reći. I on ima emociju za nas, to je pokazao. Ja nisam kip, pa da ću sad ovako reći, Bog me voli. Znači, da. Bog me stvarno voli. Da. I tebe Bog voli. Idemo na ovo, što se zapravo događa u slavljenju? Evo, Luka, ti imaš baš jedno iskustvo, malo smo razgovarali u Istri. Što se to zapravo dogodilo na jednom od slavljenja? Znači, u slavljenju u principu ulazimo u Božju, s pjesmom, ulazimo u Božju prisutnost. Slavljenje kao tako, slavu. Recimo, ima... To bi ja isto povezao sa svetom misom, dijelove slavljenja. Recimo, kad uđemo u slavljenje, uvijek ulazimo, kao kaže Psalam 100, uđite s hvalama na vrata njegova. Kad dođemo pred Boga, uđite s hvalama, s klicanjem, radosnim klicanjem, držite ruke Gospodinu. Tako zapravo ulazimo nekako snažno u principu u slavljenje. Da, recimo, tu teret dana, života, da rastresemo sa sebe, da svaki atom našeg bića, molekula, da sve dođe pred Boga, da se strese, da shvati da je Bog živ i prisutan. I kreće, recimo, slavljenje u jednoj snazi koja kasnije prelazi u nekako obožavanje Boga, u neko nježni oblik, prisni oblik s Bogom. I kasnije se pretače, recimo, uklanjanje u jednu šutnju pred Bogom. Jednu prisutnost, kad osjeti se prisutnost Božja, čovjek ulazi zapravo u tišinu i osjeti Božju blizinu i šuti u principu pred Bogom. Uvijek kreće, recimo, tako da je malo glasnije, više možda malo u tijelu, a idemo u, tako i u svetoj misi krećemo. Recimo, sa pokajanjem, uđemo u pjesmu slavljenja, pa prolazimo kroz Božju riječ, pa dolazimo do... prije Euharistije idemo ovaj dio pretvorbe. I ulazimo zapravo u nebo. Na svećenik nas poziva da uđemo u nebo. Dignite srca kod Gospodina, jel? I onda ulazimo u Euharistiju, u jedno klanjanje. Gore srca. I onda neki ulazimo u Euharistiju. Da. Gore srca. Da, gore nebo. Srca. Zapravo se spajamo sa nebom. To se događa zapravo i u slavljenju. Ja. I u toj Božoj blizini Bog zapravo djeluje, daje nam mir, radost, ozdravlja nas duhovno, duševno i čak i fizički. Evo ga. Spomenuti je taj Istra, recimo bilo je prije 2016. bilo jedno slavljenje u Istri, jedan trodnevni susret. Gdje smo prvu večer ušli u slavljenje i bilo je ono, ideja nekakva da slavimo jedno malo pola sata, par pjesama odsviramo, malo pripremimo ljude na riječ koja ide, na govornici koji su bili iza toga su bili pripremljeni i tako. Međutim, Gospodin nas je potaknuo da slavimo. Jedno, par sati smo slavili, oko tako dva sata, dva i više. Nismo mogli stati. I ovi predavači su isto ono, prihvatili to. Duh nas je tako sve ponio i njih da intenzivno slavimo Gospodina sa proklamiranjem riječi njegove, klicanjem i tako dalje. I tamo bio jedan čovjek koji je volio slavljenje, ali malo mu je to bilo previše. Misli si, zašto ovi toliko slave, malo je to ono, malo je čudno. Međutim, njega je Gospodin nekako zahvatio u duhu, gdje je njemu on u duhu vidio oblak dima po cijeloj prostoriji gdje smo mi bili, gdje smo slavili Boga. I imao je poticaj svoju obitelj prikazivati Bogu, svoju kćer, sina, šogoricu. Drugi dan je imao što vidjeti. Kada je došao doma, vidio da su kćer i sin trenutno ozdravili kroz slavljenje, kroz njegov zagovor su bili riješeni. Fizički su ozdravili, da. Šogorica je rekao da nakon godinu dana smo se opet našli, pa je svjedočio baš to. Šogorica nije mogla začeti dijete. On je dobio baš jednu sliku u tom slavljenju njega i njezinog muža kako dobivaju dijete i za 9 mjeseci je rodila. Tako da je Bog baš dotaknuo njih. Ima još, recimo, svjedočanstava, friško prije pola godine. Jedan član naše zajednice je došao dosta pritisnut nekako životom, situacijama i tako. Došao je na zajednicu, nismo to znali. Kasnije nam je govorio šta se događalo.
i bio nekako beznadan. I onda smo ušli normalno kako uđemo u slavljenje prije nekakve teme razmatranja. I kaže, ta sva ti skoba dana i tog života, gdje mu je bilo već svega dosta, je na jednom nestala. Skroz je sve nestalo i cijelu situaciju, tu životnu je gledao na drugi način. I vidio je da to uopće nije tako teško i tako crno kako se njemu činilo prije toga. I bio je skroz oslobođen nakon slavljenja i molitve i došao je doma radostan i riješio je to na vrlo jednostavan način. Evo ga. Mislim, ko je iskusio zapravo jedan slavljenički susret, možemo vidjeti da zapravo stvarno čovjek nekako otvori se iz srca. Pa to vam je isto kako ja dođem na svadbu, ako ja sad sjedim negdje u kutu ili ako me neka pjesma dotakne, odmah svi ustanu, svi rašire ruke i to je okej. Okay. Ali kad Boga slavimo, ko da je sad to problema? Šta kažeš ti, Vigo? To ja slažem da trebamo stvarno zapravo se mi kršćani okružiti, ajmo reći, tom duhovnom glazbom i tim slavljenjem kroz dan. Gdje ja sam, recimo, osobno u svom životu skoro pa u potpunosti izbacio, ajmo reći, svjetovnu glazbu. Nešto je sama po sebi ona loša, nego jednostavno kad već slušam glazbu, onda slušam glazbu koja uzdiže moj duh, koja uzdiže moju dušu, koja me hrani, koja me puni. I tu i tamo se znam pustiti nešto ovako, nekog džibonija ili nešto. Ali gotovo 90 i nešto posto glazbe koju slušam je duhovna glazba. Tu slušam i nove pjesme koje su izašle i na engleskom, često ta slavljenja i spontana slavljenja, gdje često Gospodin daje nove pjesme u duhu, kako isto katekizam kaže da su kršćani kroz povijest zapravo opjevavali psalme i tako su nastali himni, tako su nastale duhovne pjesme koje sada u liturgiji imamo neke, a i ovako neke koje van liturgije koristimo i pjevamo. Znači, sad je ovo samo još jedan novi pokret duha koji nastavlja radit u crkvi ono što radi cijelo vrijeme od Kristove smrti, uskrsnuća i poslanja Duha Svetoga od prve crkve. Pa evo, možemo primijetiti da naši poznati glazbenici zabavnog svijeta, kao što je Toni Cetinski kad je bio na Progledaj srcem, mnogi su nam zamjerali na tome za kako smo mogli pozvati njega da bude na Progledaj srcem. Ali Bogu hvala da smo ga pozvali, jer što se dogodilo? Čovjek je doživio jedno novo iskustvo i shvatio je da je ovdje stvarno Bog prisutan u slavljenju i da zapravo taj projekt Progledaj srcem je jedno slavljenje Boga. Da nije samo to koncert kao koncert, nego da je to stvarno slavljenje. Vjerojatno je vidio pravi smisao glazbe. On je o tome posvjedočio. Pravi smisao glazbe, pravi smisao njegovog talenta. Da. Koji... Zar nije to predivno da jedan Toni Cetinski doživi tu ljubav Božju i tu prisutnost Božju koju zapravo bi ja želio da svi dožive. Ne želim gledati na njihove živote, na njihovo grešno stanje, ali ne znam. Jer Bog može dotaknuti najvećeg grešnika, kao što je i Augustina dotaknuo. A vidimo da liturgijski sve u obredniku nekako je Augustin sažet i prožet. Evo, ako mogu, kad vidite Augustina, evo ima jedan predivan članak. Ja sam se začudio kad sam ovo pročitao da ovo u katekizmu piše. Jer često nas zamjeraju te neke emocije i tako da, nešto. Da. I onda kad sam pročitao ovo iz 1.1.5.7, KKC. Da. Koliko sam plakao slušajući tvoje himne i tvoje pjesme, snažno dirnut slatkim glasovima kojima je odjekivala tvoja crkva. Ti su glasovi ulazili u moje uši, u srce se moje točila istina i odamde je rasplansavao osjećaj pobožnosti. Suze su mi tekle, a meni je uz njih bilo lijepo. Kako predivno, zapravo iskaz to iz njegovih ispovijesti. Citat gdje on zapravo bio... I uvrštenje u katekizam katoličke crkve. Da, da. Tako da. Iz još nekih spisa ima i kaže, di ne možete, i Augustin isto svetija kaže, ako ne možete izraziti divljenje Bogu, onda pjevajte i slavite Boga. Evo ga. Pa ja sam isto u uvodu malo rekao, baš mi tako došla inspiracija da zapravo kad je teško počnem pjevati. Tako je. Ja. Evo, zapravo slavljenje zapravo... Jesi sjećate domovi, ti se sigurno da, više da. Sjećaš nego Vigor ipak malo mlađi, ali ti se sjećaš ovoga kad je bio domovinski rat, kada su se pokrenule te pjesme, kako je to zapravo... Da. One nisu bile zabavnog karaktera, nisu, nego su bile poticajnog.
I onda smo točno znali kakva je situacija u zemlji, koje je stanje kad počnemo ove pjesme. Znači, treba je podignuti moral kod naroda. I dan danas i pjevamo. Zajedništvo. Želimo podići moral i zajedništvo, da. Isto tako, mislim, neke pjesme nas smiruju, neke uznemiruju, neke nas potiču na slavljenje, neke na ludovanje, svake pjesme na nešto. Ali ovdje izričito, drago mi da o tome govorimo, da je slavljeničke službe su isključivo da bi Boga slavili. Evo, slažete se s nama? Da. Međutim, mi, i drago mi da si ono rekao kada zapravo uči slavljeničku službu, da čovjeka treba nekako i formirati. Tako. Znači, postoji neka formacija slavljeničkih služba. Eto, pa mislim, to ste pokrenuli. Pokreće se sad u procesu pokretanja. Naravno, svaka zajednica ima, svaka karizmatska zajednica koja je u nacionalnoj službi zajedništva, znači da. U KKODS-u, kako kažemo. Svaka zajednica ima svoj proces neki primanja članova. Najčešće je jedan od prvih koraka taj seminar novog života u duhu, gdje se ljude upozna općenito sa najbitnim stvarima, sa nebom, paklom, sa grijehom, sa Kristovom žrtvom, spasenjem, ljubavlju Božjom, evangelizacijom, misijama, karizmama, neke osnovne stvari. Mislim da je 12-13 tema, nek sam izostavio. Mislim da će uskoro od sljedeće godine, ako Bog da, će biti i slavljenje jedna od tema koje ćemo proći. To smo nekako pokrenuli, jer je potreba za tim. I onda zapravo same zajednice primaju ljude kako već imaju praksu. Najčešće je tu neko vrijeme, pola godine do godinu dana, da bude u zajednici, da malo se tu ustabili, kako bi rekao, da onda to nekako malo zdravo čovjek uđe u zajednicu, nekako formira se, a formacija nam traje dok smo živi, dok smo na zemlji. Nekima treba i tehnička formacija, osnovna ovoga, da nauče svirati instrument. Biće tu i škola, recimo, gitare, možda klavira, pjevanja i tako. Da. Pa same tehnike. Nekima treba, koji sviraju, treba im potice, treba im ohrabrenje i toga, da se odvaže u služenju, da znaju vrijednost slavljeničke službe, da to shvate, da vide. I sad mi samo još me zanima, sigurno vi to bolje čak i od mene znate ovoga. Koje pjesme možemo uvrstiti, recimo, u euharistijska klanjenja, u slavljenje, u susrete? Je li postoji u tom smislu formacija također? Da znaju liturgiju poštivati to? Da mi ne poštujemo svetu glazbu, odnosno liturgiju koja je... Najlakše da prate tekst liturgije, klasične liturgije koja postoji, da se prati taj tekst. Jako mi je lijepo vi što ste napravili Sluge beskorisne, da ste malo ove pjesme božićne i te tako malo osuvremenili, što bi ja to tako rekao. Malo ritmom, da. Odno se osjetilo to jedno osvježenje koje se dogodilo. Znači, ostale su stare pjesme. Da, ali obradili su stare pjesme. Obradili su sa instrumentima. Božićne pjesme smo malo A što kažete, recimo, negdje za Božić znaju tamburaši svirati božićne pjesme i to. To isto u koje to sad spada? Ja bih rekao ono pučko pjevanje gdje se prilagođava puku koji je tamo. Meni to prekrasno, ali isto opet je bitan stav srca. Dobro, ja sam Slavonac, pa meni kad čujem tamburicu... Ja kad čujem orgolje, meni je to. Dobro, ja slušam simfonijski orkestar, to mi je super. Ali mene to otvara. Prekrasno je čuti, ja stvarno isto, koralna glazba, mislim, ljudi moji. Onda a kapele, recimo, isto. Korale kad slušamo, pa to je prekrasno. Da, pa to su glazbeni izričaji koji su svi zapravo, ja bih rekao, sad, jesu li dopušteni ili ne, to trebaju prosuditi mjerodavne crkvene vlasti, ali sigurno. Generalno mislim da svima ima mjesto ako je puk taj koji rezonira sa time i ako je to u skladu, ovo što je Luka rekao, ne da je glazba ruho liturgije kojim se liturgija odjeva, nego koje otkriva tajstvo liturgije. Da. I zato možda su neki protiv bubnjeva u liturgiji tako, jer bubnjevi često malo uzdrmavaju, ne smiruju toliko koliko recimo orgulje i tako. Ali opet ima svoje mjesto sve. I sad to treba dobro uskladiti. I ono što je Luka rekao i što smo već 100 puta ponovili, ali mislim da još 100 puta trebamo, srce je to koje je bitno. I ako je srce koje traži Boga, koje želi Bogu služiti i ljudima,
ono će naći, srce koje je kreativno će naći način kako to prezentirati na jedan način koji je i dostojanstven i koji će pomoći ljudima da uđu u to. Tako da, Euharistija je vrhunac, kako nas katekizam uči, vrhunac zajedništva s Bogom što imamo ovdje na zemlji. Ali trebamo ući u taj vrhunac. Mi možemo biti skroz van mise, a samo biti tamo kao, Božim prostim, mrtva puhala, jel? Samo oslušati kroz jedno uho unutra, drugo van, a najizvrsniji čin. Je li to do čina? Ne, to je do mene, do mog stava. Mi trebamo raditi na tom stavu. To možemo promijeniti. Ovo je svetost, Euharistija koja je tu, svakako. I mi trebamo tu stvarno uvoditi ljude i u to. Tako da, sad tu je ono široka tema, ali evo. Pa ja sam primijetio kod tebe kada si u službi, kada je sveta misa, da imaš skroz drugi, da se držiš liturgije. To mi se jako mi se to dopalo, što si baš onako voliš tu i tradicionalnost, znači ne odskačeš od nje, ali znaš što je slavljenje, što je liturgijsko. To mladi mogu kada oni iskuse živoga Boga, ali mi njih nekako treba, mislim, nije samo slavljenje da ih privuče, nego upravo to što ste rekli da slavljenje mladog čovjeka zapali za Boga. Mi trebamo zapaliti nekoga za Boga. Pa vidimo što se događalo sa projektom i Progledaj srcem, pa i drugi, Obnova Duhu Svetom, kada ima velike susrete. Koliko zapravo to slavljanje mlade ljude otvori, mijenja ih, počinju se kajati za grijehe, kad čuju pjesmu ili im dotakla srce, otvorili su se. Je li tako? Bitno je da prođu neku katehezu, da upoznaju Boga. Onda će ga i lakše slaviti. Da, da bude, bude iskombinirano malo pjesme, malo svjedočenja, malo kateheze i tako to. Da uđu oni u dubinu. Oni kasnije žeđaju za i katehezom i sve. Recimo mi, ako njima sad lupimo katehezom, ništa. Ona može biti mala, ne treba biti ono duboka. Koliko mogu primiti, ali da bude. Usmjeriti ljude. I tu je uvijek rijetko kad imamo samo slavljenje samo po sebi. Najčešće bude bar ovo što je Luka rekao, mala kateheza, bar neko plod. Pa i na Progledaj srcem je uvijek neka kateheza kratka koja je često i sa svjedočanstvom kombinirana. I ili to je malo komično, da, da tako božanstvena da komedija uvijek da, mora da, malo ovoga. Se. Malo ta, mora. Da, malo mora. Da, tako da svakako sve treba, mislim da je to zadnji članak kanonskog prava, ako se ne varam, sve treba služiti spasenju duša. Da. I to je to. Tu je onda, smisa, onda zapravo se to na treba biti fokus. Jer često možemo se toliko baviti detaljima, pa nije najbitnije da li je tu gitara ili orgulje ili da li je to. Najbitnije je da se ljudi spase, da ljudi upoznaju tog živog Boga koji nam nudi odnos sa njim. Dobar otac koji je došao tu da nas spasi, dobar otac koji želi odnos sa mnom, sa tobom, to je bit. A onda tu crkva u svojoj mudrosti daje neka granica ograničenja, usmjernice, usmjerenja, poticaje. I tu onda, ja se trudim recimo isto kad animiram liturgiju i kad animiram slavljenje, prilagodim se situaciji to gdje jesam, ljudima koji su tu. I recimo, ne znam, možda jedna sitnica, sad mi je palo na pamet kad sam jednom animirao svetu misu. I inače, uvijek imamo običaj, standardno je to tako, da kad svećenik završi sa purifikacijom posuđa nakon pričesti, svećenik sjedne i tad završavamo sa glazbom. Najčešće je tako. I onda bude malo tišine i tako. Da. I tako ja vidim da i u Vatikanu bude papa na papinskoj misiji i tako. Ali sjećam se, nekad bi mi znao doći poticaj da možda nastavim još jednom refren otpjevati, čak možda i a kapela, gdje onda cijeli narod pjeva. Kad su primili Krista, kad su u molitvi, u razmatranju, mole i slave tog gospodina koji je u njima, kroz pjesmu, kroz tu jednu. I tu se nekad malo odvažim biti van regula, ali to nije puno van regular. To je onda nakon toga opet može biti tišina ta i recimo, evo jedan moj iskorak u liturgiji. Tako da mislim takvi iskoraci. Evo, pa to iskoraci je jedna vrsta tvoje poniznosti, da to priznaš. To mi je jako drago. Dragi gledatelji, emisija Totus Tus vam otvara sada i telefone. Možete uzeti svoj telefon, lijepo nas nazvati na broj za Zagreb 01-788-959. Postavite nam pitanje u skladu s našom temom i možete evo posvjedočiti ako ste bili na nekom od ovih slavljanja ili evo postaviti pitanje koje nam želite mojim gostima. Vidite kako su oni jako dobro informirani i formirani. Evo, Bogu hvala. Recite mi kako ste vi uopće došli do toga? Luka, kako ste došli uopće da
služiš Gospodinu na ovaj način. Vi stvarno služite. Evo, ja znam da kad god vas mi pozovemo na animiranje, klanjanje koje vodim svake nedelje kada snimamo i to. I evo, večeras nakon moje emisije također će biti klanjanje koje ste vi, vaša zajednica animirala. Evo, kako je došlo do toga? Da? To je jedna Božja zapravo providnost. Jer sam malo, ti si bio prije i u Fidesima. Jesam. Jel jesi? Da, jesam. To sam ja slušao kao klinac. Fidesi da. Su bili, da, bili su vrh jako, duhovnih šansona. Jesu. I slavljenja zapravo. I u to vrijeme je bio najjači, mislim, najjači, najistaknutiji band, grupa za slavljenje. Tako. I molitvena zajednica je bila tu i sve. Pa ne, to je nekakva Božja providnost, gdje me Bog zapravo kroz glazbu koju sam volio, uvijek živio glazbu, svirao instrumente, bavio se produkcijom, tom majstorskim poslom, me Bog zapravo vodio u tom smjeru. Ovoga. Znači, ti profesionalno se ne baviš glazbom, ti imaš neki drugi posao, job? Bavim se glazbom s druge strane, sa ton majstorske strane. Znači, bio sam glazbeni producent i ton majstor, jel? Aha, na HRT-u. Ostalom, tako, da. Ja smijemo reći i HRT, smijemo. Da, kako ne. Neće se naša šefica naljutiti. Neće. Dobro. I u principu kroz taj nekakav dar koji mi je Bog dao, tako me Bog vodio i kroz obraćenje i dao mi mjesto u crkvi, kroz tu ljubav za glazbu me vodio zapravo cijelo vrijeme kroz... I, tu si doživio i obraćenje svoje. Otkrio tako, obraćenje nekako dublje, odnosno dublje obraćenje. Da. Pa je bilo jedno vrijeme i recimo nakon tih Fidesa, što je recimo da posvjedočim jedna opasnost, gdje glazbenik u jednom koji, odnosno slavljeniku koji služi u slavljeničkoj službi, gdje se želi usavršiti, može ovoga od silne želje da puno nauči, pobire znanje okolo od raznih glazbenika i svjetovnih, da mu glazba postane Bog. I da više izgubi fokus za Boga, prema Bogu, nego mu je glazba zapravo ta koja, s kojom se stalno bavi. To se meni zapravo dogodilo i skrenuo sam skroz ovoga van kolosijeka, ali sva sreća me Bog me opet vratio. Nakon, kroz neko vrijeme, kroz providnost mi opet obratio i vratio me opet u crkvu. Da. Zapravo Bog je taj koji nas stalno poziva i vuče i bitno da se odazovemo. Ako se naš korak ako ne napravimo, ako se ne odazovemo na njegov poziv koji nam stavlja u srce, da ništa neće biti. Ali on nas, stalno nas vuče u neku stranu, već to ima za nas. Stvorila, i prije vječnosti nas je zamislio već. I odredio nam gdje nas želi. I tu nas i stavlja u te životne situacije i pozive, samo se trebamo ovoga otvoriti. A vuče nas konopcima ljubavi, užadima za ljude, kako kaže prorok. A ti, Vigore, kako si ti ovoga? Pa evo, ja sam nekako cijeli život isto tako nekako u glazbi. Moja nona je učiteljica klavira, mama isto svirala klavir, pjevala. Ja sam 3 godine nekako učio svirati gitaru. Bio u zboru, čak i predsjednik zbora jedno vrijeme u srednjoj školi. I onda kako sam se obratio prije nekih, sad će biti 11 godina, onda sam počeo svirati za svoj gušt, pa onda sam počeo svirati tu i tamo na nekoj misiji. Prva misa koju sam svirao bilo katastrofa, ja se još jednom ispričavam ljudima koji su bili na toj misiji. Ali onda je nekako Bog me stavio stvarno u službu, kako je uvijek potrebno neko ko svira i ko pjeva, ko može voditi. Isprva je to bilo jako nesavršeno. I glazbeno, i svirački, i pjevački, i što se tiče vođenja. A onda kako sam stalno bio u tome, sam došao do toga da stvarno sve više i više služim. I onda kako sam još, počeo sam onda i u Božoj pobjedi, onda kako sam došao u Botinec, onda u zajednici na novorođeni, tu me i velečasni Ivica Berdik isto nekako usmjerio kad smo pričali o mom životu, kao šta bi se ja trebao baviti u životu malo, neka služba i tako, jer više me vukla nekako evangelizacija, ljudi i tako. I onda on rekao da on misli da on vidi nekako mene u slavljenju. Meni je tad to bilo ono kao, pa dobro, da, sviram malo usput, ali samo to. Ali poslije sam vidio nakon par godina, nakon 4-5 godina sam se sjetio i rekao, vidiš, dobro, rekao velečasni Berdik. I sad evo, zadnjih 5-6 godina, ne sjećam se kad je prošlo više od 5-6 dana da nisam negdje svirao, animirao, vodio susret. Tu i tamo na godišnjem prođe 2 tjedna, ali inače svaka 3-4 dana neka aktivnost. Sad je ova korona još, čovjek bi rekao da će smanjiti aktivnosti, ali Bogu hvala, zagovorna molitvena mreža je krenula puno aktivnije preko Zooma i online susreta. I onda mi koji smo tehnički malo pismeniji i koji tako vodimo slavljenje, imamo neku i opremu tehničku, bilo kao zajednica, bilo kao pojedinci, onda smo tu stvarno punom parom
radili jedno vrijeme svaki drugi tjedan, malo Luka, malo ja, malo neko domolite Slavonski Brod, ima je tako još njih koji su tu stvarno se iskazali. I to je stvarno lijepo. Nekad zna biti malo naporno, to zahtjevno fizički, vremenski, ipak čovjek žrtvuje svoje večeri, svoje vrijeme, ali nakon susreta to je vidi koliko je, mi se obogatimo time. Pa i ja sam u tome, nekako sa molitvenim zajednicama kojima sam duhovnik, Kraljice Apostola i El Shaddai, nekako smo se uključili preko Zooma, stvoriti jednu tu platformu zajedništva da ne odemo. I svako večer imamo od 8 do pola 11 molimo krunicu, pa onda stavimo nakane. I tako, zapravo, evo, držimo to zajedništvo u molitvi, ali svaki dan. Evo, svako večer. I stvarno, svi su nekako, svi čekamo kako će 8 na večer da se nekako nađemo zajedništvo. Bog je, treba iskoristiti zapravo medije koje nam je Bog dao da se s nama, s njima služiti i slaviti Gospodina. Znači, i ova emisija je meni cilj da mi slavimo Gospodina. Danas je ljudima teško. Danas su ili su u koroni, ili su u nekoj drugoj bolesti, evo potres, ne znam šta nas još čeka. Evo, mi smo prebolili koronu, nadam se da ste mi dobro, jel? Pa onda ovako možemo biti... Evo, sve nas može zadesiti, ali čovjek nekako sa slavljenjem ide lakše. Dragi gledatelji, možete nam slobodno postaviti pitanje. Nadam se da su telefonske linije otvorene 01-788-959. Evo, pa volio bih da možda pojasnimo starijoj populaciji. Njima nekada nije jasno to pljeskanje. Oni misle da, znači u svetoj misi nema pljeskanja, ali na slavljenju zna biti pljeskanje. Kako gdje? U Africi ima na misi pljeskanja? To je afrički obred, da. Mi smo u zapadu. To je kulturološki kod njih prihvatili. Zapadni rimski obred. Da. I mi smo više hladni i ne smijemo pokazati svoje emocije. Takav sam i sam. I ne smijemo zapravo dati znanja. Mi moramo biti kao kipovi. Evo, to je to. Osim na utakmici. A ne znam. To pljeskanje možda neke iritira. Ne znam, evo, što kažete o tome? Pa dobro, sad ne znam da li u liturgiji to... U liturgiji ne. U liturgiji ne, a u jednoj večeri slavljenja... Kome mi pljeskamo? Pljeskamo Bogu. Pa, pljeskamo Bogu. Od radosti. Kličite. Plješite rukama, da, plješite rukama, kažem da, kažem psalam, da. Tako je. Uzdižite mu ruke, plješite mu rukama. Da. Zašto to Bog kaže? Jeste došli do toga? Zašto baš Bog kroz psalam nas potiče da nešto činimo nekim gestama? Pa da naše i tijelo uđe u slavljenje, u molitvu zapravo. I mi molimo i tijelom, ne samo duhu. Evo. Da. To mi je, recimo, tijelo. Meni je... Stav tijela. Da, meni je predivno jedno tumačenje koje sam čuo o 10 Božjih zapovjedi. Mm-hmm. Kad baš o tome govori, kad kaže Šma Izrael, Adonai Elohenu. Čuj Izrael, Gospodine Bog. I šta su odgovorili Izraelci na to? Ima poziv. Šta su Izraelci odgovorili na to? Kaže, vršit ćemo i slušati. Znači, prvo, drugim riječima, vršit ćemo i razumjeti. U drugim riječima, prvo ćemo mi raditi ono što Bog od nas traži, a onda ćemo poslije shvatiti zašto je to tako. I ja, recimo, to je moje iskustvo kad sam ja počeo moliti krunicu. Tek kad sam ju počeo moliti, sam shvatio zašto Gospa tu sve skupa igra ulogu i tako neke stvari. Ja bih rekao da na sličan način naše tijelo, mi kako god se osjećali, aktiviramo naše tijelo i ono aktivira i naš duh, našu dušu. Znači da, ajmo reći, u vjeri iskoračujemo, bez obzira kako se osjećali, mi dižemo ruke, mi ustajemo, mi slavimo, odlučujemo sad ću slaviti Boga. Da. Tako da, to cijelim, je pljesk... Cijelim svojim bićem, da. Cijelim bićem, da. Da. I ono, kako kaže, sve što diše, Gospodina neka slavi. Salam. Pa da, blagoslivljajmo Gospodina, hvalite i blagoslivljajte Gospodina. Zemlja neka slavi Gospodina. Sve što buči. To imamo u časoslovu kada molimo prva nedjelja u časoslovu. Znači, prvo imamo čežnju za Bogom, onda imamo slavljenje Bogu.
Da. Evo, pa mislim da kroz slavljenje Boga možemo stvarno više doživjeti. Bar ja tako, evo, ne znam što vaše iskustvo. Jeste li doživjeli kroz slavljenje više Boga ili... Uvijek više. Uvijek više. Uvijek više, da. Jel... Da, ma mislim, meni je šutnja, mislim, ali do šutnje treba doći. Znači, to su procesi, recimo, da, pa ne možeš ti sad nekog mladog čovjeka staviti, aj šuti i doživit ćeš Boga. Ne znaš što će raditi u šutnji, jel? Da. Pa mislim da je Luka ispomenuo kad je rekao ono uđite s hvalama pred vrata njegova, gdje je tu taj put gdje da. Zapravo počinjemo, ajmo reći, bučno, glasno, slavljenjem i tako, zahvaljivanjem. Počinjemo zapravo u tijelu. Počinjemo, da. Počinjemo u tijelu. Evo u imamo tijelu. Nekoga na liniji, tko je s nama? Dobra večer, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen, otkud nas zovete? Iz Zagreba zovem. Imate li pitanje za nas? Imam pjevo. Ajde, recite. Ja sam živjela u Stuttgartu. Dobro. U Njemačkoj i došla sam ima jednom par mjeseci u Hrvatsku, pošto sam u penziji i više mi nije važno. Uvijek sam jedva čekala da dođem u svoju zemlju. Ali sam bila u Njemačkoj teško bolesna i jednu tešku operaciju sam izvršila. I kad sam u tojim bolovima, i to mi je uvijek, ne mogu da kažem, prikazao mi, došao mi Sveti Ante i govori mi, uzmi moga kruha, ti si gladna i tri večeri, svake za tri večeri Sveti Ante govori meni, uzmi moga kruha, najedi se gladna si. Dobro, evo i... Ja. I šta ste vi onda uzeli? Se Bogu svetom Anti molim, Bogu se molim i idem, pošto sam sad u Hrvatsku, kad sam došla, slomila sam kuk, pala sam i... Dobro, a ja sam mislila da ćete nam postaviti neko pitanje. To je vaše osobno iskustvo sa Svetim Antom, a mi večeras imamo temu slavljenje. Jel vi slavite Boga? Da. Kako ga slavite? Pa ja, katoličke vjere. Da, da. Ja nisam, neki... Pa mi smo svi ovdje katolici, da. Slavim Boga, slavim Božiće, slavim Uskrse, postim postove, sve. Evo, pa hvala vam lijepo i Boži vam blagoslov. Svako dobro. To mi je dobro. Znači, ne slavi se Boga samo pjesmom, da. Nego i postom. Postom i postom, pokorom. Dobrim dijelima. Sa svim sve je to slavljenje Boga. Da, djela milosrđa, također slavu Boga. To je Ignacij Lojevski rekao, sva slava Bogu, sve na veću slavu Bože. Da. Znači, sve što činimo, radimo, djelujemo, sve na veću slavu Bože, to je njegova uzrečica, jel da? Da. Mislim da si trebamo tu pomoći zapravo da bi baš sve radili na veću slavu Božju, postaviti si neke možda pomoći, ispomoći, sustave, recimo, a duhovna glazba i slavljenje može biti jedna od tih stvari koje nam mogu pomoći. Ako na autu, u autu si upalim da mi je duhovna glazba stalno, potrudim se malo snimiti CD ili uzeti neke CD, kupiti CD najbolje od duhovne, to najbolje, ali onda sve drugo. I onda u autu slušati ili na mobitel si staviti pjesme duhovne. I onda te pjesme me podsjećaju ko sam, što sam, što sam stvoren. Za, ono, kaže ona knjiga Za leci duša stvorena. Ali Sveti Ignacij Lojolski kaže da smo stvoreni da bi Boga hvalili, veličali, slavili kroz sve što je stvoreno. I sve trebamo uzeti onoliko koliko nam koristi, a odbaciti onoliko koliko nam ne koristi. I da trebamo biti indiferentni prema bogatstvu i siromaštvu, zdravlju, bolesti i svemu. Tako da, da sve onoliko uzimamo koliko nam koristi da hvalimo, slavimo Boga, da izvršimo tu našu misiju na zemlji ovdje, jel? Dobro. Da vidimo, da li ste nam preko Facebooka postavili neko pitanje, pošto vidim da nemamo telefonskih poziva. Neki kažu da se baš ne slažu sa pljeskanjem u liturgiji.
Evo, pa ni mi se ne slažemo s time. Evo, imamo jedno pitanje. Kaže da ne paše svakome da bude jača glazba, ali meni osobno to baš paše i fali mi u našoj crkvi, kaže Katarina. Nećemo prezime. Evo, pa... E sada, me zanima, mene osobno, vjerovatno i naše gledatelje, da li postoji razlučivanje u slavljenju? Da li možete razlučivati duhove? Pa ja bih rekao da sad ovisi iz koje perspektive, ali ja mogu gledati iz perspektive voditelja slavljenja. Kad ja vodim slavljenje na jednom susretu, predamnom je 20, 50, 100 ljudi, sve jedno ili više, ja moram stvarno biti budan i pratiti što se događa. Kako očima, otvorenim očima, tako još više u duhu. Gdje ja trebam osjetiti u kojem smjeru Gospodin želi voditi. Ja sam znao često doživjeti, to jest povremeno bi znao doživjeti, da jednostavno ja tu ne mogu više ništa napraviti jer su ljudi zatvoreni. Ja mogu lupat po toj tamburi svojoj, da. Ja mogu vikat, mogu poglasnit sve, jednostavno ljudi su zatvoreni i kao da Bog kaže ti si svoje napravio, to je to. Dobro, imamo nekoga na liniji, pa evo, ko je s nama? Dobro večer, hvala. Dobro večer, Marija. Uvijek je hvala. Otkud nas zovete? Sandra iz Ivanovca. A evo, Luka me pozna kao Međugorku. Imate li pitanje za moje za moje goste, da, pardon? Pa evo, ja bih voljela da mi svi čujemo od Luke što je on to zapravo spoznao kad je krenuo krivim putem. Znači, kad nije svojim slavljenjem slavio Boga, nego je zapravo sama glazba i sve ono što je on slavio bilo zapravo Bog u tom trenutku. Što je on zapravo u svom srcu osjetio, kako mu je Gospodin progovorio i kako je uspio krenuti se zapravo da ponovo glazba koju on jako voli slavi Boga. Da. Znači, glazba mi je postala Bog zapravo i krenuo sam u svjetovnu glazbu gdje sam se zapravo odvojio od vjere, od Boga i tako. Međutim, znao sam da to nije dobar put, ali koliko sam bio u svijetu, nisam mogao nikako se vratiti nazad u crkvu, u molitvu i tako dalje. Ne? Dobio sam nekakve potice od Gospodina da bi trebao se obratiti, da bi trebao otići na ispovijed, okrenuti se i tako. Međutim, uvijek sam taj glas nekako stavio sa strane i rekao sam otiću ja na ispovijed za Božić ili Uskrs. Onda sam otišao na ispovijed za Božić i Uskrs, ali nisam imao nekakvu snagu obraćenja. To je bilo jedno 2-3 tjedna sam bio u nekoj milosti i zapravo se sve opet urušilo i opet po starom. Dok jednom nisam, jedno jutro, to je baš jedan Božji zahvat bio, jedno jutro sam rano sam se nešto digao, obitelj je spavala, žena i djeca sa strane. I nešto sam baš dan prije nešto razmišljao o Bogu, valjda neki Božji poticaj. I ujutro kad sam se probudio, čuo sam neki glas u dubini srca. Evo Luka, sad se obrati, sad ti dajem šansu. Mislim se, šta je to? To je nekakva neka moja fikcija. Onda opet se taj glas ponovio u srcu. Evo Luka, sad ti dajem šansu. Sad se obrati. Ja rekao Bože, ako si to ti, evo uzimam taj poticaj, taj glas, ako uopće postojiš, ti znaš da ne mogu sam od sebe puno napraviti, koliko sam grešan i slab, ali ti ako postojiš, Isuse, ako si ti ono što za tebe Sveto pismo kaže, da si moćan, da oslobađaš i tako, evo ti pokaži na meni i ti mi pomozi. Evo ga. I onda sam ušao nekako u jedan pokajnički čin, spontani, gdje sam se odricao od grijeha, od temelja svakog grijeha, najmanjeg. I osjetio sam u tom trenutku da je nešto od mene otišlo, nekakav mrak, nešto, kao da je neko skinuo 200 kila sa mojih ramena. I u tom trenutku sam se u sobi našao kao da je neko upalio svjetlo, kao da je neko promijenio nekako duhovno, psihičko stanje mene. I tad je krenulo, tad sam vidio zapravo da je Bog živ, kad sam odgovorio na njegov poziv, na njegov glas. A mogao sam to zapravo sa strane staviti, ma dobro, opet bi možda dan danas ne bi bio tu više, nego bio negdje drugdje. I Bog je obnovio molitvu, čežnju za Svetim pismom. Počeo sam čitati Sveto pismo ponovo. Ta riječ mi je jednom postala živa, stvarna, istinita. Baš je nekako ušla u moje srce. Niko tako u životu nisam doživio te riječi iz Svetog pisma kao tada. Obnovio je moju vjeru, obnovio je nekako i zajedništvo u obitelji. I sve je krenulo. Opet je posložio sve kako je bilo nekad i još je digao na viši nivo. Evo. Odlično.
Evo, zanima me da kako ćemo večeras zaključiti ovu našu emisiju. Možda neka vaša poruka gledateljima. Koja bi tva bila? Psalam 150. Slavite Gospodina u svetištu njegovu, hvalite ga uz citru, uz bubnje. Jednostavno, otvorite srca da u slavljenju Gospodina, pružite priliku Gospodinu da nekako kroz slavljenje možete ući u odnos s njim. Sad, on pruža nama svima ruku i trebamo prihvatiti tu ruku njegovog spasenja. Ovo što si Luka ti predivno svjedočio, mislim da je to najbolja poruka za kraj stvarno. Bog će nam progovoriti u srcu. Imamo nekoga na liniji, tko je s nama? Hvaljen Isuse Marija. Uvijek je hvaljen, otkuda zovete? Iz Slavonskog Broda vas zovem. Eto, upravo sam htjela posvjedočiti o slavljenju kod nas u Brodu, što bude u domu molitve i što se godišnje odvijaju seminar Vatra, koji bude zaista poseban. Doslovno svi budemo u nebu od slavljenja, kada se Duh Sveti spusti, kada Gospodin sve duše dotakne. To je nešto predivno. Željela bih pozvati sve koji vjeruju i koji ne vjeruju da poslušaju riječ Božju, pa kasnije Gospodnja riječ će njih dotaći. Ne mora biti kad mi želimo, nego kad Gospodin odluči. Zaista je predivno. Hvala vam lijepo. A htjela sam još jedno posvjedočiti što Gospodin čini kroz slavljenje. Oslobađa nas, čisti nas i vodi u nebo. Jer to teško je riječima upisati, to samo treba doživjeti. Hvala vam lijepo i pozdrav Slavonskom Brodu i domu molitve. Evo, sve vas pozdrav. Hvala i vama. Boži blagoslov. Imamo još nekoga na liniji, tko je s nama? Imamo nekoga? Dobro večer. Hvaljen Isus i Marija, dobro večer. Izvolite, otkud nas zovete? Davor zove iz Zagreba. Imate li pitanje za nas? Imam, pazite, samo jedna mala rečenica, onda pitanje. Znači, slavljenje je super stvar, jer kaže tamo Efežanima da se time ispunjavamo Duhom Svetim. A ima pitanje za Igora. Od tamo druga ljetopisa, 20. poglavlje, kad su Jošo Federeko idemo, onda su slavili Gospoda i razbili se sve te neprijateljske utvrde. Super. Da, je to ovoga. A ovdje u Novom Zavjetu razbijamo one isto utvrde, moramo staviti Gospodina i onda bježe one sile tame i ljudi se spašavaju, kako ste vi rekli, Igore. Super. To je to, to je moje razmišljanje, evo, toliko. Hvala vam lijepo. Da, slažem se, apsolutno. Riječ Božja kaže, naše oružje božanski jako za rušenje neprijateljskih utvrda. Utvrda, znači, misli u kojima često ljudi budu, strahove, depresija, muka, boli, bolesti, tako da, kojima smo svjedoci. I stvarno, slavljenje je jedan jako dobar lijek. Gospodin je zapravo lijek za sve i liječnik, a onda kroz slavljenje, naravno, koje je toliko snažno, što vidimo i u primjeru Jerihonskih zidina, vidimo u primjeru otkrivenja, kada starješine poklanjaju se, klanjaju i slave. Jednostavno, hvala evo na komentaru svakako. Luka, što bi ti poručio našim gledateljima? Laudato televizije, evo, emisije Totus Tus. Evo, Bog Luka je stvarno živ, prisutan, ljubi nas, stvorio nas je po svome sinu, za sebe. Evo, otvorite srca Gospodinu, vjerujte u njega, istinski ga zazovite u svoj život i on će sigurno odgovoriti. Sigurno će se pokazati živim i bit će prisutan. Hvala to se ja napravi. Evo, ga, to evo je. Hvala vam da ste našli vremena. Znam da je moja emisija malo kasno i situacija u kojoj se nalazimo, ali evo, ipak ste odvojili vrijeme. Oba dvojica ste živite sakramentalno, živite u braku. Luka, koliko imaš djece? Četvero djece. Četvero djece. A Vigore? Tek sam u braku friški, tako da. Ja imam osjećaj kao da je nešto na putu. Pa evo, u Božje ruke. Evo svaki. Mi se trebamo odlučiti za Boga slaviti, tako se odlučujemo i za brak, i za svećeništvo, i za djecu, i za sve. Jel? U crkvi postoji, kaže, ima ono planiranje obitelji. Tako da, to je jako dobro. Ja vjerujem da si ti tu ovoga, kako je u slavljeničkoj službi, tako on posloži sve u obitelji.
Kako Jelena to podnosi? Evo, Jelena u ljubavi. Je li ona u slavljeničkoj službi? Je, ona je u slavljeničkoj službi, ona mi je velika podrška. Da. I evo, tu zajedno... Tvoja supruga, da. Moja supruga Jelena, tako je. Tako da, evo, koju ovim putem pozdravljam, njenu obitelj. I Dubravka je u slavljeničkoj službi tvoja. Ona je voditelj slavljeničkoj službi. Ona je voditelj tvoja žena. Često, moram spomenuti, evo, često su mi bili zavidni svirači i tonci drugi kad su vidjeli da moja žena lijepo zna motat kabele. Kao žena od jednog ton majstora, evo, isto može... Ali to je jako dobro, vaše žene razumiju. Znači, to je dar od Boga, stvarno. Da. Jer je teško, recimo, biti u slavljeničkoj službi, ako žena... U bilo kojoj službi, ja bih rekao. Da, ako nisu u tom duhu. Ako te ne podupire i nema razumijevanja, da. Evo, hvala vam lijepo da ste došli u moju emisiju. Hvala obogatili sa vašim riječima. I nadam se da smo vam, dragi gledatelji, pomogli večeras da malo shvatite što je to zapravo slavljenje. Slavite Gospodina svim srcem, svom dušom ga slavite i klanjajte se njemu. A sada ćemo izmoliti zajedno, evo, molitvu, odnosno posveta bezgrešnom srcu Marijinu. Pa evo, možemo zajedno. Osobna posveta bezgrešnom srcu Marijinom. Presveta Djevice Mario, majko i kraljice moja, tvojemu bezgrešnom srcu posvećujem i predajem čitavo svoje biće, svoje misli, riječi i djela. Raspolaži sa mnom i sa svim što mi pripada sada i u vječnosti na hvalu i slavu presvetoga trojstva za posvećenje crkve i spasenje svega svijeta. Bezgriješna moja majko, pomozi mi živjeti dostojno moga krsnog posvećenja, da neopozivo pripadam svome otkupitelju. Daj da poput tebe slušam poticaje Duha Svetoga. Neka se u meni i u svemu vrši volja Božja. Amen. I gledateljice Laudato televizije, bila je ovo još jedna emisija Totus Tuus. Ostanite i dalje s nama uz pobožnost euharistijskog klanjenja. Želim vam svako dobro i budite i činite sve na slavu Božju. Lijepi pozdrav. Bog vas blagoslovio.